Većina stanova kupljena je kreditom na otplatu 20, 25 ili čak 30 godina. S hipotekom na svoju jedinu nekretninu mnogi još uvijek preračunavaju koliko će na kraju vratiti banci, posebno kada je riječ o zaduženju u švicarskim francima. I nije davanjima kraj. Prema najavljenom zakonu o porezu na nekretnine, može se očekivati da će i građani koji posjeduju jedan jedini stan opterećen bankovnom hipotekom također plaćati taj novi porez. Ne tako davno kupovalo se gotovo sve što je izgrađeno. Država je u tome poticala građane, podupirući pritome i građevinski sektor, ali i banke koje na stambenim kreditima zarađuju poprilično. Naravno, zaradila je i država, jer kupac plaća PDV i porez na promet nekretnina. Damir Šlagar državi je za stan platio 13.000 kuna poreza. Država je već dobila svoj dio dva puta i ne slažem se sa time da se naplaćuje porez na nekretnine ljudima, građanima Republike Hrvatske kojima to nasušna potreba, kojima to egzistencija. Neka država potraže druge izvore financiranja, neka oporezuje vile, dvorce, jahte. Dakle, građani koji posjeduju samo jedan stan opet bi trebali plaćati novi godišnji porezni teret. Prema neslužbenim najavama plaćali bi 0,2% vrijednosti nekretnine. U udruzi Franak protive se tome. Potrebno je predlažu odrediti minimalni broj kvadrata koji pripadaju svakome članu obitelji, a koji je neoporeziv. Oni su kažnjeni prvo sa porastom rata, smanjenjem prihoda, a sad još i nekakvim dodatnim porezom. To je apsolutno neprihvatljivo. Većina kreditno zaduženih građana, moglo bi se reći, fiktivni su vlasnici stanova i to sve dok ne vrate banci kredit. Nekretnine na koje je banka upisala hipoteku ipak nisu, dok god se vraća kredit u bankinom vlasništvu, tako da će svejedno kreditni dužnici morati biti obveznici poreza na nekretnine. Čak postoji praksa u velikom broju zemalja da se obveže banke u tim slučajima da zajedno sa naplatom kredita vrše i naplatu predujma poreza za nekretnine kako bi se osigurala likvidnost te vrste poreza. Novi porez bit će dodatni udar kreditno opterećenim građanima, među kojima mnogi jedva uspijevaju vraćati dug. Podsjetimo da je najprije ukinuta porezna olakšica na otplatu stambenog kredita, a potom se mnogima rata kredita udvostručila. I ako u slučaju kreditne nesposobnosti, što je sve češće, ostanu bez te nekretnine, to je za njih nepovratno izgubljena vrijednost. Kao što bi bila i nepovratno izgubljena vrijednost ovaj novi porez. U vrijeme krize stambeni bi se krediti trebali izdvojiti kao posebna osjetljiva kreditna kategorija, poručuje struka, a ne da se proračunske rupe krpaju na leđima vlasnika jedinoga krova nad glavom.